Što je zubni PPO? Adenta EPPO, ili preferirana organizacija pružatelja usluga, je zubni plan osiguranja koji pacijentima omogućuje dobivanje stomatološke skrbi po pristupačnim cijenama. Struktura stomatološke PPO zahtjeva da pojedinci obuhvaćeni planom koriste usluge stomatologa koji je dio mreže pružatelja PPO a kako bi dobili najbolje cijene. Mnogi planovi ove vrste također uključuju odredbe za rutinsku njegu kao što je godišnji pregled zuba. Zubni PPO se razlikuje od stomatoloških organizacija za održavanje zdravlja na nekoliko načina. Jedna od najvažnijih razlika odnosi se na osiguranje stomatoloških usluga. Kod PPO-a, pacijent nije nužno ograničen na stomatološke stručnjake koji su u mreži. Mnogi planovi nude smanjenu pokrivenost ako pacijent želi vidjeti stomatologa izva mreže. Međutim, vrlo je neobično da stomatološke organizacije za održavanje zdravlja pokriju sve troškove povezane s uslugama koje pruža stomatolog koji nema ugovor s organizacijom za održavanje zdravlja. Još jedna ključna razlika odnosi se na upućivanje stomatološkim stručnjacima Kod zubnog PPO pacijent može ili ne mora prolaziti kroz liječnika primarne zdravstvene zaštite kako bi posjetio stručnjaka. U slučaju stomatoloških zdravstvenih organizacija za održavanje uputnicu morate dobiti od primarne stomatološke službe a upućivanje mora biti upućeno stručnjaku unutar mreže. Danas postoji više različitih zubnih PPO planova. Neki od planova nude samo osnovne usluge, kao što su godišnji pregled, ispune i čišćenje zubi. Planovi koji nude ove vrste usluga imaju tendenciju da budu relativno jeftini. Sve planovi uključuju oblike oralne kirurgije koji obično nisu pokriveni zdravstvenim osiguranjem, kao i dodatne usluge podrške za opće zdravlje zuba. Planovi mogu biti ponuđeni kao samostalna medicinska pokrivenost ili u paketu s općom politikom zdravstvene zaštite. Jedna od prednosti zubnog PPA je mogućnost da iskoristite prednosti manjih odbitaka i veću pokriveno za različite postupke, ako pacijent odluči koristiti stomatologa ili stomatologa koji je dio zdravstvene mreže povezane s planom stomatolozi ove vrste smatraju se u mreži i dogovorili su se da će raditi s pružateljem usluga u određivanju ograničenja plaćanja i rasporeda pruženih usluga osim korištenja mrežnog pružatelja usluga mnogi zubni ppo planovi nude i određenu naknadu ako pacijent odabere koristiti stomatologa koji nije dio mreže općenito postoji i veći odbita koji mora biti zadovoljen, a postotak ukupnih troškova koje će PPO pokriti obično se smanjuje ako pružatelj zdravstvene skrbi nije u mreži PPO-a. Međutim, postoje iznimke s nekim planovima, kao što je kada pretplatnik mora potražiti stomatološku skrb tijekom posjeta području u kojem PPO nema uspostavljenu dionicu mreže.